Znači vam samo, prije što krenemo meditirat, upute, dati samo jedan citat od Pink Floyda. Znači, reći ću ga na engleskom pa ću ga prevesti. To je kraj njihovog remek dijela albuma Dark Side of the Moon. Kaže, everything under the sun is in tune, but the sun is eclipsed by the moon. Sve pod suncem, u engleskom sve pod suncem, mi bi rekli sve na zemlji. Znači sve. Sve pod suncem je u harmoniji. Everything under the sun is in tune. Sve je u harmoniji. Ali, sunce je pomračeno mjesecom. Imaš mjesec, ovdje imaš svoj um, koji te spriječava da vidiš svoju pravu prirodu. Tvoja prava priroda je sunce. Sunce nema dobru i lošu stranu. Nema tamne strane sunca. Cijelo je dobro. Je li tako? Cijelo je dobro. Sve je dobro. Možda je sad kad je noć pa je s druge strane zemlje, ali tamo je dobro. Uvijek je dobro. I da bi ti spoznao da si ti sunce, da nemaš ti zašto uskraćivati toplinu i izvor života, mislim. Nemaš ti zašto uskraćivati svoje talente, nemaš ti zašto prestati dijeliti najbolje što imaš. Moraš shvatiti da između tebe i tvoje prave prirode stoji mjesec, pomrčina mjeseca. To je tvoj um koji ti kaže, ne, ne bi dobar prema drugima jer oni te samo žele iskoristiti. Svi misle samo na sebe, niko misli, ne misli na tebe. I oni će to zloupotrijebiti i ti ćeš na kraju biti zadnja rupa na svirali i ako ne budeš pazio, umrijet ćeš za dva tjedna ili dva mjeseca ili dvije godine, hladan i promrzao ispod mosta, na kiši i tako dalje, gladan i umoran. Nećeš. To ti tvoj ego kaže. Sve je okej, sve je u harmoniji i tvoja prava priroda je sunce. Ali između tebe i sunca postoji mjesec i kad to shvatiš, puhneš, on se makne. Njega, zapravo ga nikad nije ni bilo, ti si ga napravio.